Dobar dan. Marko, ođi to, slovo stanite tu. Evo. Je. Hvala, evo, dobar dan. Danas smo ovdje u motelu Plitvice. Želim zahvaliti direktoru, gospodinu Biliću, gospođi Brižić, drugoj čelnoj osobi Hrvatskog crvenog križa, zahvaliti gospodinu Trutu, čelniku civilne zaštite, naravno veleposlaniku, gospodinu Vasilju Kiriliću, koji zajedno sa mnom danas obišao ovaj motel, jednu od prihvatnih točaka ovdje u Republici Hrvatskoj za prihvat prognanika i izbjeglica iz Ukrajine. Za sada ih imamo ukupno prema podacima civilne zaštite 1217. Ovdje je nešto više od 70 ljudi, mahom su to žene i djeca. Dakle, na ovoj točci ovdje u Zagrebu. Imamo ih nešto i u Varaždinskim Toplicama i u Osijeku. Većina Ukrajinaca koji su do sada došli u Hrvatsku, došli su ili u vlastite kuće koje imaju u Hrvatskoj, ili su pak otišli k svojim prijateljima, poznatima, onima gdje su inače dolazili, dakle tamo gdje se osjećaju upoznato sa sredinom i sa ozračjem u koje dolaze. Mi smo malo prije razgovarali sa ljudima koji su iz Kijeva, koji su iz Lviva, koji su iz Odese, iz Ivano-Frankivska, dakle različitih krajeva Ukrajine. Danas je ministar Božinović u Mađarskoj, on je otišao zajedno sa gospodinom Marktom iz Crvenog križa, svojim mađarskim kolegom, potpredsjednikom komisije Skinasom na mađarsko-ukrajinsku granicu, da vidimo kako možemo pomoći, olakšati, ubrzati transfer ljudi koji iz Ukrajine žele doći u Hrvatsku, a kroz Mađarsku. Dakle, radimo sveobuhvatne pripreme, kao što smo i rekli, za prihvat naših prijatelja, prognanika, izbjeglica iz Ukrajine koji su se uslijed ove brutalne ruske agresije na Ukrajinu našli u situaciji da moraju napuštati svoje domove. Civilna zaštita koordinira cijeli proces. Mi smo osnovali radnu skupinu, u nju su svi uključeni. Želim se zahvaliti ovdje i osoblju motela Plitvice i Hrvatskom crvenom križu. Zahvaliti se liječnicima, medicinskim sestrama, dakle medicinskim timovima koji su na raspolaganju i koji su pregledali ljude koji su došli. Oni su svi zdravi, u dobrom su stanju. Bilo je nešto sitnih slučajeva COVID-a, danas ne, ali jučer. Međutim, svi oni koji su u COVID-u su izolirani i odavdje ćemo raditi daljnje korake plana njihovog razmještaja po Hrvatskoj, a onda naravno raditi i na integraciji ukoliko boravak bude dulji. Dakle, ovdje su djeca, djeca trebaju imati i mogućnost da idu u vrtiće, da idu u škole. Učinit ćemo maksimalne napore da temeljem svih podataka koji nam budu dostupni tu integraciju i koliko je to moguće, što normalniji, primjereniji život u svim aspektima. Ljudi koji će doći u Hrvatsku, ovdje u Hrvatskoj imaju. To smo rekli na početku ove krize i to ćemo provesti u koordinaciji svih nadležnih službi. Evo, zahvaljujem svima još jednom i vjerujem da je ovo, nažalost, samo početak i da će broj ljudi koji će dolaziti iz Ukrajine biti u sljedećim danima još veći. Ali dobrodošli su, to je ono što je najvažnije. Eto, možete veleposlaniče vi. Hvala vama. Brutalni, cinični rat agresije Ruske Federacije na Ukrajinu se nastavlja. Previše se granatira, raketira se civili velike gradova i ne samo velike gradova, a i malih isto. To je način zastrašiti Ukrajinaca, ali Ukrajinci su vrlo snažni duhom. Ukrajinska vojska isto snažna duhom, jer se brani, brani svoju zemlju, brani svoje obitelji, djecu, unuci i tako dalje. Sinoć bio veliki jedan tragični pokušaj granatiranja najveće u Europi nuklearne elektrane. Još u povijesti čovječanstva nije se dogodilo da bi jedna država, a ovdje bi trebalo da koristim ovu riječ, država terorist, granatirala nuklearnu elektranu. Svet bi trebalo da dade snažan, apsolutno jednostavan i jasan odgovor ruskom agresoru. Koristim ovu priliku zahvaliti hrvatskoj vladi,
prije svega predsjedniku Vlade Republike Hrvatske, gospodinu Andreju Plenkoviću, koji je uvijek, ne samo u ovom trenutku, uvijek je bio i ostaje veliki prijatelj Ukrajine. Prije nekoliko minuta sam razgovarao s Ukrajincima koji su došli tu i sad u Plitvicama. Oni su prosto poraženi vrlo toplom domaćim prihvatom tu. Osjećaj kao kući, razumijem, da ne u kući jer kuća je u Kijevu ili u Odesi ili u Frankivsku, ali tu duh, emocije, emotivnost, prihvat, razgovor, podrška daje osnovu da se osjeća kao u kući. Još jednom zahvaljujem hrvatskom narodu, Hrvatima, vi ste doživjeli, znate što je rat, vi ste obranili svoju državu, mi smo sigurni da obranit ćemo svoju. Hvala vam. Moram ići na drugu obavezu pa se vidimo. Hvala. Doviđenja. Hvala. Evo, hvala vam. Damire, doviđenja. Ili, ako treba nešto, možeš ti odgovoriti. Evo, mislim da je sve rečeno, a ako ima koje pitanje, slobodno, tu sam. Znači, mi dinamički radimo, pratimo stanje i situaciju i po tom stanju i situaciju podižemo kapacitete. Država ima dovoljno kapaciteta da zbrine sve one koje će doći u Republiku Hrvatsku. U ovom trenutku je pripremljeno negdje oko 3000 kreveta, znači mjesta za 3000 izgnanika, ali podižemo, velim, kako dolazi. Nema potrebe podizati ranije. Da, otvorena je mail adresa Ravnateljstva civilne zaštite koja je rcz.zbrinjavanje@mup.hr na kojoj svi građani mogu ponuditi sve ono što žele, jel? I smještaj isto tako i sve svoje mogućnosti, jel? I onda će biti kontaktirani i vidjet će se kako i na koji način to realizirati. Ono što je bitno da smještaj mora biti adekvatan, da smještaj se mora poslikati, znači kad nude odmah neka stave sliku, neka stave geolokaciju, adresu da djelatnici civilne zaštite mogu obići to da bi znali da je to primjereno za smještaj izbjeglica. Do sad je otišao jedan u Ukrajinu i drugi je evo danas negdje oko podne krenuo prema Moldaviji. Vidjet ćemo u daljnjem kako će biti potreba, jel, kako i preko mehanizma civilne zaštite organiziramo svi, jel, ne samo Republika Hrvatska, tako i šaljemo prema Ukrajini. Evo, izvolite. Da, vi ste potpuno u pravu, važno je pitanje i zahvaljujem vam se na istom. Ono što je jučer iz ministarstva upućeno kao apel građanima je činjenica da korištenje joda samo inicijativno apsolutno nije adekvatno. Puno je toga jučer bilo rečeno ispred stručnjaka koji se bave nuklearnom medicinom o tome, međutim nije na odmet ponoviti neke stvari. Stoga ponavljam, uzimanje samo inicijativno joda može biti iznimno opasno. Radi se o visokim dozama koje ima niz mogućih nuspojava, od običnih alergijskih osipa na koži do gastrointestinalnih poremećaja, do poremećaja upala određenih žlijezda slinovnica i drugih žlijezda, ali isto tako i mogućnosti prestanka rada štitnjače. Stoga, sve ono što je jučer rečeno bilo je točno, ali nadodao bih još nešto. Čak i liječnici nisu ti koji u ovom trenutku ordiniraju upotrebu joda. Zašto? Jer da bi jod primijenili, moramo znati točne podatke o
količini radijacije, vrsti radijacije i nizu drugih, uključujući i meteoroloških i udaljenosnih podataka od samog žarišta, eksplozije itd. Prema tome, postoje službe u Republici Hrvatskoj koje se bave zaštitom od radiološkog i nuklearnog zračenja, koji brinu o svim parametrima. I pokrenuo sam razgovore na tu temu pred nekoliko dana u Ministarstvu zdravstva. Ono što je potpuno jasno, da službe i dalje rade svoj posao, da se prati na dnevnoj bazi u nekoliko navrata količina radijacije, te će se jedino u skladu sa tim podacima organizirati podjela joda. Ljudi neće trebati u tom slučaju u ljekarnama, iako je to jedna od mogućnosti, nabavljati jod, već će on biti distribuiran putem postojećih kanala civilne zaštite i ostalih. Ono što je konkretno zadatak Ministarstva zdravstva je preddistribucija navedenih količina joda. Sa proizvođačima se već danima razgovara, tako da mislim da će biti sve pod kontrolom. Međutim, samo inicijativno, preventivno uzimanje joda doista nema nikakvog smisla. Ne samo uzimajući u obzir njegovo trajanje zaštite, koje je maksimalno 24 sata, nego i vrijeme uzimanja, koje mora biti plus minus nekoliko sati od samog incidenta, odnosno eventualnog dolaska radioaktivnog oblaka. Tada te količine takozvanog stabilnog joda saturiraju našu štitnjaču i ona jednostavno ne uzima taj radioaktivni jod koji mi udišemo ili ulazi u naše tijelo na drugi način. Dakle, sve je to iznimno važno i, dakle, ponavljam, čak ni liječnici nisu ti koji mogu odlučiti kada i što, već posebne službe koje se bave nuklearnom zaštitom. Isto tako treba reći pučanstvu da uzimanje joda može, ako je naravno ono adekvatno u skladu sa preporukama i vremenom uzimanja, može spriječiti u budućem vremenu razvoj samo jednog vrsta tumora, a to je rak štitne žlijezde. Međutim, isto tako moramo znati da među tim radioaktivnim izotopima imamo i stronci koji se ugrađuju u naše kosti i cezi koji djeluju drugačije. Dakle, to je samo jedna preventiva, vrlo je dobrodošla, jer doista može u mlađih osoba od 40 spriječiti razvoj tumora. Međutim, preventivno uzimanje nema smisla, može štetiti. Evo, to je vrlo jasna i bitna poruka. Hvala vam. Da, pa o tome sam malo prije govorio, jer sam inicirao pred nekoliko dana razgovor u Ministarstvu zdravstva svih relevantnih institucija, poglavito bivše agencije za nuklearnu sigurnost, koja o tome vodi računa. U ovom trenutku mišljenja smo da bi dijeljenje takvih tableta bilo kontraproduktivno i potencijalno opasno, jer bi sigurno neki ljudi koji to dobiju možda i koristili, što je krajnje, krajnje opasno. Želim reći i ponoviti da su to daleko veće količine joda od onih koje se koriste u neke druge terapijske svrhe. Stoga takvo uzimanje preventivno, a bez potrebe, joda može biti štetno, može ugroziti čak i život. To je iznimno opasno, prema tome na državi, a to država i radi, voditi o tome računa i distribuirati kada to bude potrebno. Niz je tu elemenata, kao što sam već malo prije rekao, od smjera puhanja vjetrova, koncentracije naravno radioaktivnih tvari koje se mjere svakodnevno u našem zraku i okruženju, ali da smo spremni na sve, jesmo. Svjedočite riječima koje je ukrajinski veleposlanik podijelio s nama i svi smo pratili. Bila je riječ o određenom požaru u najvećoj ukrajinskoj nuklearnoj elektrani. Sve su to znakovi koje ne od danas, već neko vrijeme najozbiljnije shvaćamo i u tom kontekstu poduzimamo određene predradnje. To je i razlog zašto je osnovana još u ponedjeljak nakon sjednice vlade još jedna ekspertna skupina kriznog stožera Ministarstva zdravstva, koja se odnosi na koordinaciju i pružanje zdravstvene zaštite stanovništvu izbjeglom iz Ukrajine, jer je potpuno jasno da pandemija nije stala. Tako smo imali nekoliko pozitivnih nalaza na brzom antigenskom testiranju, jer je jasno da se svi oni građani Ukrajine koji dođu u Republiku Hrvatsku i testiraju, neovisno o elementima
ljudima koji se također prikupljaju, a to je cijepni status, status preboljenja, tako da je uvijek moguće da je neko pozitivan, takav primjer je bio i jučer, međutim upravo zato smo na vrijeme iz Ministarstva zdravstva izdali uputu svim zdravstvenim ustanovama u Republici Hrvatskoj o načinu postupanja, a jedna od elemenata je osiguranje izolacijskih kapaciteta upravo za te COVID pozitivne. Ono što želim reći i zahvaliti svima kada je riječ o modelu Plitvice i zagrebačkim zdravstvenim vlastima, oni su tu osigurali jedan liječnički tim, dakle liječnicu sa sestrom tijekom 24 sata, to u ovom trenutku pokriva Dom zdravlja centar. Također smo jučer imali stomatološki tim jer je bilo nekoliko akutnih zubobolja, imamo psihosocijalnu pomoć osiguranu, imamo naše psihijatre na raspolaganju. Prema tome, ono što je potpuno jasno da moramo biti koordinirani i promišljeni u humanitarnom pristupu ljudima koji se nalaze u jednom ekstremno lošem životnom trenutku, kao i svi mi skupa u konačnici, stoga to je naš zadatak, to i radimo. Ukupno je bilo pruženo, mislim, do sada i 5 hitnih intervencija, ne samo u Plitvicama, nego u sva 3 prihvatna centra. Ukupno je pruženo do sada od 25. prošlog mjeseca, dakle 32 zdravstvena zahvata, hospitalizacija srećom nije bilo, ali očekujemo i to i spremni smo na sve. Hrvatska ima svoje zalihe, sukladno planovima nekakvim ranijim o nuklearnoj sigurnosti, jer znate da se u neposrednoj blizini Republike Hrvatske nalaze čak 2 nuklearne elektrane, jedna u Sloveniji i druga u Mađarskoj, znači određene količine postoje. Isto tako u tijeku je već ranija nabava dodatnih količina. Kada je riječ o mogućnosti proizvodnje, kontaktirali smo i naše galenske laboratorije, od kojih neki i imaju komponente od kojih se proizvode takvi pripravci. Oni su u mogućnosti u roku od 2 dana, recimo konkretno u ljekarnama Splitsko-dalmatinske županije, proizvesti znatne količine, recimo oni samo 50.000 komada, tako da pregovaramo i sa najvećim svjetskim proizvođačima. Oni su nešto dužeg roka isporuke, ali mislim da ove količine koje imamo, plus one koje u ovom trenutku nabavljamo, da će biti dostatne. Ono što nadalje treba reći da nije riječ o nekom posebno skupom preparatu. Mislim da jedna doza koja uključuje 2 tablete košta oko 8 kuna i nešto. Naravno, opet ovisnosti o proizvođaču, cijene su različite. Međutim, mi naravno u ovom trenutku ne razmišljamo o cijeni, nego o tome da pribavimo, odnosno zanovimo količine. Inače, rok trajanja je 5 godina, tako da se te zalihe koje sad već postoje i koje su u našim županijskim zavodima za javno zdravstvo su se redovito zanavljale, tako da evo, radimo sve što mislimo da je potrebno u ovom trenutku. Evo, hvala vam, hvala, pozdrav, hvala.